Većina obiteljskih kuća u Hrvatskoj izgrađena je prije 1987. godine, te nemaju gotovo nikakvu ili samo minimalnu toplinsku izolaciju. Slična situacija je i u Osječko-baranjskoj županiji. Rekao bih da su mahom loše, odnosno u većini su loše ne iz razloga nebrige, nego iz razloga vremena gradnje kad su one nastale. Dakle, dugi niz godina kad je većina obiteljskih kuća u Republici Hrvatskoj građena, nije se polagalo previše pozornosti na energetsku učinkovitost, jer su energenti bili dostupni, odnosno jeftini. Vlasnik starije kuće, građene 1977. godine, je i Marin iz Golinaca, te bi ju rado obnovio. Trebalo bi promijeniti stolariju i krov, za sad sam se odlučio samo na krov, pa onda možda na nekom idućem javnom pozivu i stolarija. Bit će to puno lakše odraditi uz pomoć Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, koji će sutra objaviti javni poziv za sufinanciranje energetske obnove obiteljskih kuća. Na informativnoj radionici o mogućnostima fonda informirali su i zainteresirane u Osijeku. Prijaviti se na ovaj javni poziv mogu građani, vlasnici ili suvlasnici obiteljskih kuća koji imaju prebivalište na adresi obiteljske kuće koju prijavljuju. Fond je na raspolaganje građanima stavio rekordnih 120 milijuna eura. Moguće je prijaviti sve radove koji donose energetske poboljšice na obiteljskim kućama. Dakle, to su bilo da se radi o građevinskim radovima, znači radovima na vanjskoj ovojnici, u što spadaju fasadni sustavi, vanjska stolarija, krov, kos ili ravni i svi ostali dijelovi ovojnice grijanog prostora, dakle recimo strop podruma, pod tavana i slično. Moguće je prijaviti i peći na pelete te solarne sustave. Obiteljska kuća po pojedinačnoj obiteljskoj kući sa 60% sufinanciranjem opravdanog troška je moguće ostvariti nešto više od 46.000 eura. Prijave kreću sutra. Preporučio bih, s obzirom da vjerujem da svi zainteresirani znaju da se ovaj put prijavljuju putem nacionalnog autentifikacijskog i identifikacijskog sustava, dakle putem NIAS-a, putem e-građana, kroz našu prijavnu aplikaciju. Preporučio bih da sva dokumentacija koju su, vjerujem, već uredno pripremili, daju jasno označe kad budu učitavali dokumente na posebno određena mjesta, da im to bude poprilično razvidno i jasno. Ako zainteresiranost građana premaši predviđeni iznos od 120 milijuna eura, postoji mogućnost da se isti i poveća, istaknuli su predstavnici fonda na ovoj radionici.